Gori Limači, zbog 33 kile. Marko Vrbeljak, Zaprešić, treće mjesto. Imate u planu prebacilo Gori sa Gori. Marko Petković, ja, Zaprešić, treće mjesto. Dok Renata ne kaže... Karlo Šimunjak, Mladost, drugo mjesto. Četiri borove što su gotovi. Gabriel Varenica, Suzet Bracovo, prvo mjesto. Ovo ta su manje. Čekaj, sad ćemo. Nema veze, ta će, tu ćete završiti za 5 borbi i tu mjesto. Ovdje za 5 borbi. Karlo Šimunjak, Mladost, drugo mjesto. Karlo Šimunjak, Mladost, drugo mjesto. Baš smo vidno vidjeli koje nisam vidio. Poslužit ćemo na pauzu. Ema Matiša Dugaresa, treće mjesto, Ilana Humić, Aktiv, treće mjesto. Sve mi imamo tu. Ma znam, vi ste... Šareni smo, šareni smo. Daj mi reći ukupnu brojku, šta gledaš? Zadnje, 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 zadnje. A jebem ti sam usim. Šta je ovo? 16. To je gotovo. Juniori, znači juniori su gotovi. To je gotovo. Ma, iščupajmo. Kategorije mlađi kadeti do 39 kila. Mislim da je 50. Domagoj Punčec, Omega, treće mjesto. Borna Kuzovečki, Zagrebačka Dubrava, treće mjesto. Mauro Martinac, Jastreb, drugo mjesto. Mario Ilija Prkić, Dugo Selo, prvo mjesto. Sad sve treba dostati. Hajde. Koje? Sve. Sve baterije van i ovog potreka unutra. Doktor! U sunce ti jebe. Premrzu se. Thank you.
čiče do 30 kilo. Ana Popović, Din Knin, treće mjesto. Patricija Vrhovec, Mladost, treće mjesto. Lana Sigut, Din... Patricija Vrhovec, Mladost, treće mjesto. Lana Sigut, Din Knin, drugo mjesto. Pojas. Kategoriji mlađe kadetkinje do 24 kilo. Marijana Cuhor, Osvit, treće mjesto. Karla Drašković, Jure Dalmatinac, treće mjesto. Sara Prpić, Drobnik, drugo mjesto. Ema Pila, Orka As, prvo mjesto. Pa, stani! Guma za zube nema. Thank you.